zločina u Ahmićima. Naša protestna akcija odvija se pod nazivom Ne u naše ime. Prije 30 godina u Ahmićima, pored Viteza, a po riječima presude Haškog tribunala, počinjen je jedan od najokrutnijih zločina, ratnih zločina, na prostorima nekadašnje Jugoslavije. 16. travnja 1993. napad na selo Ahmiće izvele su lokalne postrojbe HVO-a. Ubijano je 116 ljudi, od čega starci i bebe. 24 osobe je ranjeno, uništeno je 169 kuća i dvije džamije. Za zločin protiv čovječnosti u Ahmićima Haški tribunal sudio je 13 Hrvata iz Srednje Bosne. Puno veći broj je bio počinitelja. Za sudjelovanje u donošenju odluke o napadu na Ahmiće, potpredsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, Dario Kordić, osuđen je na 25 godina zatvora. Haški sud je ustanovio da je zločin počinjen u okviru međunarodnog oružanog sukoba u koji je bila umješana Republika Hrvatska preko kontrole nad HDZ-om Bosne i Hercegovine i HVO. Snježana, možeš na sredinu stati?